Hej ljudi, ovdje mali Sarajevo. I kao što znate, riječ mali potiče od mog rođaka koji se zove Mali Bosanac. Ako već niste, molim vas da njemu subscribeujte, lajkajte, komentaršite mu ko što i meni. Ukusajte na YouTube-u Mali Bosanac i ispaću vam. Sad, postavljat ću smjesna videa, najviše ću postavljati igrice na mom kompjuteru. I molim vas da ovaj video lajkajte, komentaršite i da mi subscribeujte. Pozdravlja vas mali Sarajevo.